Snaga mladih već dugi niz godina svojim radom i zalaganjem nastoji osigurati bolji život svim mladima Mostara. Ovom akcijom željeli su ukazati na diskriminaciju u kućnom odgoju, ali i način na koji bi se trebao prevenirati. Koalicija Supergrađani i Supergrađanke Mostara relativno je mlada koalicija. Konačni cilj koalicije je znači da djeluje preventivno u sprječavanju znači tih negativnih pojava u društvu, ali da i na vidljivim primjerima znači daje direktno primjere u društvu kako djelovati kad se nešto desi. Znači, koalicija je svakako dužna i osuditi neke incidente koji su počinjeni iz povoda mržnje ili nekog drugog negativnog povoda. Također, koalicija bi trebala da djeluje preventivno u sprječavanju diskriminacijskih pojava koje se često dešavaju upravo u Mostaru i dužna je osuditi incidente koji su počinjeni iz mržnje. Ali kako nam kaže Elma, članica Snage mladih, nisu svi isti i ne razmišljaju svi na isti način. Mislim da su to samo mali broj pojedinaca koji izazivaju. Mislim da to nije mišljenje i stav većine u Mostaru, bilo koje nacionalnosti. Mislim da su to određeni pojedinci koji se lako mogu izolirati, tako da kažem. Ova ostatak većine mladih se lako može podstaći da radi na bolje. Na panel diskusiji koja je upriličena nakon konferencije oko 60 mladih osoba prenijelo je svoje iskustva o diskriminaciji, a između ostalog osvrnuli su se na trenutno stanje u gradu i pitanje da li otići ili ostati. Martina Pervan jedna je od onih koji svoju budućnost vide upravo na ovom mjestu. Da, namjeravam ostati ovdje nakon srednje škole. To je moj grad rodni i želim ostati tu. Međunarodni dan tolerancije služi kao podsjetnik na to da je potrebno uvažiti mišljenje drugih, njihove osjećaje i uvjerenja. To znači da moramo prihvatiti i poštovati bogatstvo različitosti.